Dobro večer svima. Evo, e, lagano se brižimo kraju. Ja sam nekako među posljednjima u nizu, a znate ono što kažu kad si među posljednjima na steđu imaš svoje prednosti i nedostatke. Nedostatci su, su sve, sve već kazali i rekli, dakle, ovaj, nema se što više pametno za tu reći, a prednost je što možete biti kratki, jeli. pa će evo pokušati biti kratak. Prije svega zahvalio bi se ovaj Kromi. Naime, izuzetna mi je čast i, i, zadovoljstvo biti nositelj ove nagrade ove godine, pogotovo kada dolazi od kolega, menadžera, koji svakog dana zapravo žive iste izazove i probleme kao i ja, a znamo što nam je bilo proteklih tri godine, od pandemije nesretne, geopolitičkih zbivanja, ali sam rekao da danas nećemo o negativnim stvarima, nego samo pozitivnima. Prije svega bi se zahvalio svoj obitelji. Biti uspješan menadžer, a ne imati podršku od obitelji, mislim da je to gotovo nemoguće. To svi znamo, to svi svjedočimo. Toliko neprospavanih noći, putovanja i tako dalje. Ovu nagradu bi posvetio svim djelatnicima klima opreme, jer zapravo bez djelatnika mi danas ne bi bili tu. Mi ne bi bili uspješni menadžeri, mi smo zapravo samo dirigenti u filharmoniji i naš je zadatak da tu filharmoniju održavamo. Hvala lijepa.